Povodom obilježavanja nastupajućeg katoličkog praznika Božića, općinski načelnik Edin Behrić u srijedu 24. decembra u zgradi općine Velika Kladuša organizirao je tradicionalni božićni prijem za sve vjernike katoličke vjeroispovijesti koji žive i rade u našem gradu. Načelnik Behrić iskoristio je priliku da upozna okupljene sa trenutnim stanjem u općinskom organu uprave te da im čestita veliki katolički praznik Božić uz želju da ga provedu u sreći i veselju sa svojim najbližima, prijateljima i susjedima. Danas smo imali priliku opet da se sastanemo sa našim dragim sugrađanima, pripadnicima katoličke vjeroispovijesti. Ugodno smo razgovarali nekih sat vremena, oni su kandidirali neka pitanja, neke sugestije, prijedloge, probleme koje se tiču svih građana općine Velika Kladuša. Ja sam u domenu svojih nadležnosti na sva pomenuta pitanja odgovorio i rekao sam da ću pokrenuti određene procedure za ono što nisam mogao trenutno sada riješiti i što se ne može riješiti danas, da se riješi u budućem periodu. Ono što ja sam s ovog mjesta želim da kažem, a to je da svim pripadnicima katoličke vjeroispovijesti, kako općine Velika Kladuša, tako i Bosne i Hercegovine, želim čestiti i blagoslovljen Božić njima i njihovim porodicama. Gosti su se zahvalili na ovom prijemu koji je protekao u ugodnom druženju uz konstruktivan i informativan razgovor koji je vođen u cilju poboljšanja kvalitete života svih građana općine Velika Kladuša. Vrijeme smo proveli u vrlo ugodnom razgovoru. Naravno, to nam je bila prilika da ukažemo i na neke stvari koje su nekako nas, tretiraju nas ovdje u ovom gradu, neke možda negativne osobine, ali isto tako i misleći da ćemo dobiti pomoć u smislu onih problema koje nas momentalno tište. Inače, ugodno smo se družili i zahvaljujemo načelniku što je imao vremena da nas sasluša i da se s nama druži. Na kraju prijema općinski načelnik je uručio i prigodne poklone. Božić je kršćanski praznik kojim se proslavlja rođenje Isusa Krista i spada zajedno sa Uskrsom među dva najveća kršćanska praznika.